I danas ću pokazati kako napraviti YouTube kanal. Pa da krenemo. Prvo odete na Google ili neki drugi i ukucate YouTube i kliknete na prijavi se i kreate an account i ukucate na primjer neko ime ovdje koje želite da možete vi promeniti, na primjer milan.net.tv pa je mail milannet123, ali prvo kliknite na ovo i sada ukucate Milan ovako nešto i sada idete lozinku ovako ukucate dan i ja sam stavite ako ste muško ovdje promijenite red, ukucate pravi email koji vam je na primjer ovako. Ovo ne, i ovdje ukucate taj broj 6 i ovdje prihvati i next step. Ili nešto će vam bilo što sam ja nešto ukucao bez veze, vi to ukucate pravilno, zinku treba istu. Ovo isto treba, ako vam ne vidite to, kliknete na ovo ili još ovako možete. I to je bilo to. Ovo nemojte reštiktirati da to vidite ovako, ako ne onda će vam tražiti valjda broj. Evo ovako, gdje stavite gdje ste sad u Srbiji i next step, ovako prihvatite ovo. I hvala što ste gledali još jedan video, ovo je kratak zato što nisam snimao oko mjesec i po i evo sada to je bilo to. Ćao!